Iako Lepoglava nema olimpijske pobjednike ni aktualne državne prvake, prvoligaše niti velebni stadion, Europska komisija prepoznala je dugogodišnje nastojanje da Lepoglava bude grad sporta koji je dostupan svim građanima, od najmlađih do onih u poznoj životnoj dobi. Tako je iz Udruženja sportskih gradova Europe stigao dopis kojim se potvrđuje da je Lepoglava Europski grad sporta 2015. te je postala prvi hrvatski grad koji se kandidirao i ispunio kriterije za ovaj naslov. Ulaganja u sporte nastavljena su i dalje, stoga i ne čudi što je Ministarstvo turizma i sporta odabralo Lepoglavu kao domaćina školskog sportskog dana. Tri škole, tri vrtića, Lepoglava 320, Kamenica 163, Višnica 161 i po 20 dječaka i djevojčica iz vrtića Lepoglave, Žarnice i Višnice. Veliki broj, negdje cirka 700 djece sa upratnje učitelja i teta koje su došle da budu s nama i da pošaljemo jednu lijepu poruku. Ne samo našim sugrađanima, nego i šire, a ta poruka je vrlo jednostavna. Budite aktivni i bavite se sportom. Školski sportski dan održava se u okviru obilježavanja Europskog tjedna sporta 2022. a koji se u Lepoglavi obilježava 8. godinu zaredom. Izražavam veliko zadovoljstvo da naš razvoj, a i ciljeve koje smo se postavili, velikim dijelom baziramo na razvoju i ulaganje u sport. Pa zato smo i od 2014. godine i prvi europski grad sporta u Hrvatskoj. Jer smo prepoznali da sport prije svega objedinjava sve dobne strukture, objedinjava razvoj, objedinjava zdravstvo, objedinjava mnoge stvari koje gradu Lepoglavi trebaju. I naravno, kao gradonačelnik to apsolutno i dalje podupirem. A kamoli moje sreće dok vidimo evo ovoliko djece koji su sretni, zadovoljni, koji će pokazati svoje znanje i umješnosti na sportskim terenima, a ono što je bitno, sigurno će se međusobno i družiti i sticati nove vještine. Europski tjedan sporta ove se godine diljem Hrvatske održava po 8. puta, a Ministarstvo turizma i sporta kao koordinacijsko tijelo pod motom Be Active tijekom cijelog tjedna organizira niz aktivnosti kako bi potaknuli građane na bavljenje sportom. Projektom se želi potaknuti građane da pronađu sport, odnosno vrstu rekreacije koja najbolje odgovara njihovim interesima, mogućnostima i potrebama, ali i da ostanu aktivni tijekom cijele godine. Europski tjedan sporta je inicijativa koju je Europska komisija uvela prije 8 godina. S obzirom na loše statistike koje su pokazale da je tjelesna aktivnost građana cijele Europe nije baš dobra. I ovim tjednom žele napraviti kao da se podiže svijest građana, ali i djece i svih dobnih skupina da zašto je važno baviti se tjelesnom aktivnošću. Ovdje danas smo na školskom danu jer je podijeljen Europski tjedan sporta na tematske dane. Danas obilježavamo školski dan i evo zato smo ovdje u ovoj dvorani kako bi pokazali djeci zašto je bitno da budu aktivni i da se bave sportom. Sve manifestacije I sve sportske zajednice koje rade na uključivanju djece i mladih u sport su od iznimne važnosti općenito za razvoj održivog sporta u Republici Hrvatskoj i to je onaj bazen iz kojeg se stvaraju na kraju oni vrhunski sportaši koji donose europska svjetska odličja na kraju olimpijska. Lokalne zajednice jako puno rade na tome i angažiraju veliki broj škola i vrtića na ovakve manifestacije. Uvijek treba pomoć njima u tim radovima klubova, znači jer klubovi su oni koji proizvode na kraju sportaše nakon što ih sportske zajednice kroz ovakve manifestacije uvedu u sport. I zbog toga je znači jako bitna podrška sportskim klubovima da bi mogla se održati baza koja je neophodna za održivost sporta. Projekt su kroz godine održavanja podržali mnogobrojni naši uspješni sportaši, a ovogodišnja ambasadorica projekta je trostruka olimpijka u skijaškom trčanju Vedrana Malec. Super je vidjeti ovako veliki broj i da ostanu u sportu. Najvažnije ih je izvući iz kuća, pustiti ih van, da se igraju, doći u dvorane i da se bave sportom. Ne moraju biti profesionalni sportaši, važno je samo da se bave nekom aktivnošću. Ja sam odabrala sport koji je možda bio negdje u obitelji i u blizini prijatelja. Na kraju sam ostala u tome dugo. Kažem, ne moraju svi biti profesionalci, super je da se bave sportom, super da su vani, da su u prirodi i da uživaju u tome što priroda nudi.
Zbog vremenskih prilika sportske su aktivnosti preseljene u sportsku dvoranu Lepoglavske osnovne škole, gdje se okupilo 700-tinjak mališana iz dječjih vrtića Lepoglave, Višnjice i Žarovnice, te djeca iz osnovnih škola Kamenica, Lepoglava i Višnjice. Danas će biti trčanje, a to je višegodišnja naša tema. Da se svi kreću, znači da svi moraju u nekom vremenu proći istu metražu. To nam je želja godinama da sve potaknemo na bavljanje sportom. Danas je trčanje na 40 metara, obzirom da smo ograničeni prostorom, igra graničara koja je zanimljiva za djecu. Takvi su uvjeti u dvorani, drugo nismo mogli napraviti. Mislim da će biti zadovoljni, da će biti velikog navijanja, jer su tri škole koja će odmjeriti snage, da će biti jako zanimljivo. Tijekom protekle godine diljem Republike Hrvatske organizirano je 160 događanja u sklopu kojih je sudjelovalo 40.000 građana, dok je ukupno dosad kroz 7 godina u sve aktivnosti uključeno više od 200.000 građana.